Pokrenuli smo prije nekoliko godina izgradnju nove županijske opće bolnice u Puli i višegodišnje pripreme rezultirat će izdavanjem građevne dozvole, očekujemo tokom ove godine. Nakon toga pristupit ćemo međunarodnom natječaju i izgraditi bolnicu u suradnji s Ministarstvom zdravstva i socijalne skrbi. Tako će Istra do 2010. godine imati napokon suvremeno opremljenu i kadrovski osposobljenu regionalnu bolnicu visokih standarda. Poznato je da posebnu brigu vodimo osoba s invaliditetom, te smo za njih kreirali i ostvarujemo niz projekata. Također, opremamo sigurne kuće za žrtve obiteljskog nasilja, stvaramo dobre uvjete za psihički bolesne osobe koje u Brkaću već postoje, a uskoro će postojati i u Puli.